Poštovani gledatelji, dobar večer. 20 je sati i počinje još jedan N1 Newsnight. Ostanite s nama sljedeća 2 sata i doznajte sve o najvažnijim događajima dana. Ovo su njihove poruke upućene nama prije ikakve komunikacije. Vrlo seksualne, vrlo eksplicitne. Njega su ih tražili gole slike i takve stvari. Cilj sam bio ja. Cilj je da oprostite bilo da ja pošaljem sliku svog spolovila da mi završe političku karijeru. Izvini Bojan. Ja sam ga svojim nesmotrenim ponašanjem doveo jako, jako neugodnu situaciju. Goodbye! Ode Puljak! Na vjetrometinu, ode Puljak na vjetrometinu. Nevjerojatne izjave stižu cijelog dana iz Splita od ljudi koji su do jučer vodili grad kao i od onih koji ga žele voditi nakon idućih izbora. Analiziramo kako će se bizarna afera odraziti na birače. O toj i nizu drugih važnih tema govori sociologinja Antonija Petričušić. Zagreb se mijenja, vizura grada bi trebala postati zelenija i modernija. Što su prazna obećanja, a što realnost, pokušavamo doznati u razgovoru s Marijom Spajićem, krajobraznim arhitektom. A koliko su filmovi i serije moćan alat koji može mijenjati društvo, naš gost je redatelj Dalibor Maternić, o tome razgovaramo s njim. Svjetski doprvak u nogometu večeras gostuje kod svjetskog prvaka, Hrvatska igra protiv Francuske, a sa kolegama sa sport kluba analiziramo uživo nastup Dalićeve ekipe. Ostanite s nama sljedeća 2 sata. Seks skandal trese Split. Politički neprijatelji iz stranke Centar i Ivice Puljka, kandidata za gradonačelnika, prevarili su njegovog kandidata za gradsko vijeće Luku Baričića na aplikaciji za upoznavanje partnera Tinder, ali i drugim društvenim mrežama. Lažno su se predstavljali kao djevojka iz Srbije koja pak ima maloljetnu sestru, a koja je zainteresirana za Puljkovog zamjenika Bojana Ivoševića. S jedne strane, Baričić je vrlo eksplicitnim porukama i fotografijama pozivao djevojku u Split, a Ivošević, prema onome što se može iščitati iz poruka, ali što Puljkov zamjenik negira, također pozivao maloljetnicu da dođe. Sve će prijaviti policija, smatraju da iza toga stoje ljudi bliski Hrvatskoj građanskoj stranci Željka Keruma. Evo objašnjenja Luke Baričića. Na aplikaciji za upoznavanje javila mi se djevojka koja se predstavila kao Aleksandra iz Beograda. Tu smo se zbližili, oboje zaključili da između nas postoji bliskost i uzajamni osjećaj seksualne napetosti. Tu napetosti izražavali smo tako što smo slali poruke eksplicitnog sadržaja koje ste mogli pročitati u medijima. Ja se svojim timu nemam namjer opravdavati, jer sve što sam ja htio je da se ta napetost realizira bliskim kontaktom. Ovdje moram naglasiti da nisam ni u jednom trenutku nudio zaposlenje osobi s kojom se dopisujem. Što se vidi u porukama koje smo razmijenili. A Bojan je moj prijatelj prije svega, dobar prijatelj. Izvini Bojan, ja sam ga svojim nesmotrenim ponašanjem doveo jako, jako neugodnu situaciju. I par dana iza ja doznajem od osobe koja je bliska Hrvatskoj građanskoj stranci da iza svega jednog i drugog profila ne stoji Toni Omrčan. O kome se radi i svim detaljima, to ću reći policiji, budući da je li. Cilj ove operacije bila je kompromitacija Bojana. Ja sam vidio samo poluga preko koje je taj organizator htio napraviti doći do Bojana. Na kraju svega, zbog pritiska javnosti koji je izazvan ovim porukama i činjenice da je cijela Hrvatska imala uvid u mojim timu, ja taj teret ne mogu tek tako nositi. Ja ću se povući iz politike u potpunosti, a mandat gradskog vijećnika, ako ga osvojim, nemam nikakvu namjeru konzumirati. A Ivica Puljak, kandidat za gradonačelnika Splita, ne odriče se svog zamjenika Bojana Ivoševića. Brani i njega i Baričića. Kad smo kretali u politiku, puno nam je ljudi govorilo, politika je šporka, nije to za vas, nije to za poštene ljude. Kad smo postali relevantni u politici, govorili su nas, sada će vas pokušati srušiti na najgnjusnije moguće načine.
I ja sam mislio da smo na to spremni, ali nikad se ne možete na takve stvari spremiti. Ne možete se spremiti na to da su kriminalci, mafijaši, lopovi ovog grada spremni napasti najranjivije skupine našeg društva. To je ono što se dogodilo gospodinu Luki Baričiću. Ti oni ne preze od ničega zato što smo instali na rep, što smo prekinuli dotok novca, što smo zatvorili špine u ovom gradu i uvodili red. I takvi ljudi žive među nama i ne prezaju od ničega. Gospodin Baričić je podnio političku odgovornost zato što je napravio i on se povukao iz politike, ali politička odgovornost je na drugoj strani kod ovih ljudi što su to radili. Oni dolaze iz političke opcije koja isto tako sudjeluje na ovim izborima. Ali to je pravna bitka koju će gospodin Baričić voditi sa pravosuđem i sa sudom. Ono što mi vodimo je bitka za naše građane. A ja poručujem tim lopovima, kriminalcima i mafijašima u ovom gradu da se ostave ranjivih ljudi. Neka napadnu mene. Neka mi ponovo izvade sve što imaju iz moje prošlosti, iz mog života. I neka mene napadaju, nek ne diraju ranjive skupine i ljude kojima je život težak i bez toga. Ja poručujem svim građanima grada Splita, izađite na izbore. Završimo ovo u prvom krugu i neka se ti ljudi isele iz ovog grada jer oni nisu zaslužili da budu naši sugrađani. Eto, hvala ljudi. Gospodine Puljak, tko su vi za ovoga? Gospodin Baričić je vrlo jasno rekao ime i prezime osobe koja on ima saznanja da stoji iza ove svega. On će to prijaviti policije, a neka dalje policija istražuje. To je njihov posao, to je posao policije iz pravosuđa. Ja se nadam da će biti učinkoviti kao što su bili u jednom drugom slučaju nedavno. A Bojan Ivošević negira da je kriv i za što. I ne pada mu na pamet da se povuče iz politike. Ja taj razgovor nisam inicirao, ja taj razgovor nisam tražio. Ja sam 2 tjedna na taj razgovor nagovaran, 7 puta s njegove strane, a on je još više pritiskan od strane te neke njegove djevojke, o kojoj ja nisam ništa znao. Onog časa kada sam saznao da se radi o maloljetnoj osobi, napravio deeskalaciju razgovora i unutar par sati razgovor je prestao. Na njenu zadnju poruku nisam niti odgovorio, niti sam imao potrebu odgovarati. Planirate li se vi povući zbog ovoga? Apsolutno ne. Zašto? Iz jednostavnog razloga što ja nisam ništa eksplicitno slao, nema niti, iako je portal napisao tako da se moglo krivo pročitati, da su moje nekakve slike, snimke kolale okolo i zašle, ne, nikakva slika, nikakva snimka. Ne, isti dan, završeno unutar par sati. Ne znam, negdje ugradi vođe, kažem, ovo je taj zadnji dan, njihova poruka Luki Baričiću da ja ne izgledam zainteresirano. Što jasnije od navodne žrtve poruka da ja nisam zainteresiran vam treba. Znate zašto smo se ovaj danas našli? Znamo. Zato jer je neko ovaj grad godinama pljačka. I to svi mi ovdje znamo. Pilu ne, ne okrećem pilu na opak. Ja se možemo vratiti. I ništa sporno. Recite mi članak zakona kojeg sam ja u svom životu sad prekršio i ja ću se povući. Pa nije ugodno. Moral. Ja vam kažem, poruke, evo, hajmo izaći još jedno. Kad tražite, poruke kakve su oni slali, pokažite. Nama su nemoralne poruke. Ja nisam odgovarao tako. Ali evo, kad inzistirate, pokazat ću. Može. Može, to i čekamo. A zato od prijatelja se želi naš cura. Pa to se ne radi. Gdje, samo sekundu. Evo, ovo je zanimljiva. Ovo je prije što ja uopće komuniciram. Ovo su poruke koje upućuju Luke Baričiću. Ali, evo, pa sekundu, tražili ste dobiti. Evo, pokažite prema kamerama. Znači, ja sam pričala noća sa sekundu, neki se drug javi na WhatsApp, pa neka se dogovore. Mislim da će tako da bude najbolje. Tada nema govora o godinama. Reci mu kako sam ti rekla, neka je odmah da do znanja što želi i ko je glavni. Mala gori za dominantnim frajerima. Ovo su njihove poruke upućene nama prije ikakve komunikacije. Vrlo seksualne, vrlo eksplicitne. Njega su i tražili gole slike i takve stvari. Cilj sam bio ja. Cilj je da oprostite bilo da ja pošaljem sliku svog spolovila da mi završe političku karijeru. I u tome nisu uspjeli. Dakle, da sumiramo, vi smatrate da iza ovoga stoji HGS? Znam. Na ovim konferencijama za medije imenom i prezimenom prozvan je Tonči Omrčen, koji je inače blizak Kerumu kao čovjek koji stoji iza cijele afere. Omrčen to naravno poriče. Očito je da je kod gospodina Ivoševića došlo do zamjene čipova. Njega su radionicu poslali protiv nasilja i ispijanja krvi i on se vratio sklon seksualnim nedozvoljenim radnjama. Pa ne znam, to je zadužen udruga potrošača. Da se žali, je valjda ima neka garancija na te čipove koji su njemu greškom ugradili.
Za gospodina Luku Baričića, to će mora dokazati na sudu kad se sve završi i svi novci koje dobije nakon suda i presude bit će donirani za žrtve nasilja gospodina Ivoševića. Ukoliko se pojave te sestre iz Beograda navodne, jesu oni spremni dati ostavke na sve političke funkcije istog trena i da daju otkaze na radnim mjestima? A ja sam igrom slučaja vidio tu korespondenciju njih i sestara, pa šta nije pokazao sve? Pa vidio sam ono, ne, što je njemu odgovaralo. A mislite što sam vidio sve? A ne bi vam to opisivao. To je bilo dostupno. Znači to nije sve u medijima? Ne znam. Kako onda imate sve to? Nešto ima. Procurilo. Masturbacija, pokazivanje spolovila gospodina Baričića, navođenje na bludne radnje, bez obzira saznali su da ima 17 godina, da je maloljetna. Pa šta treba više? A sam Kerum je pak već ispratio Puljka pjevajući. Mene zovu svakodnevno i pišu poruke. Ja samo stavim blokadu i više s nikim ne razgovaram. Ali ja mislim da je ovo krinka, da Puljak ne odgovara za ono gdje je napravio zlo znanosti Hrvatske, ne samo gospođi Ramljak, Danici, nego svima. Je li profil valjan ili nevaljan, lažni ili nelažni, na kraju krajeva istražitelji koriste lažne profile da bi otkrili pedofile. Gospođo, da vama netko pošalje neki ja ne znam izgovoriti to, taj ružni sadržaj, bili vi to blokirali ili bi odgovarali? Da oni nasjednu na priču da je neko ponudio, ne znam kako to izrazi se, tačno, šta? Malo seksa, jel šta? I oni sad nasjednu. I oni bi vodili grad, jel to sramota? Znači, ljudi bi vodili grad, ovim je poslao slike gole guzice, ma to je sramota. Oni su gotovi, znači, ostajemo ja i Đogaš. Vidit ćemo. Retard. Za Puljka, Ivoševića, Baričića i za kompletnu njihovu stranku. Oni su svi retardi. Goodbye! Ode Puljak na vjetrometinu. Ode Puljak na vjetrometinu. A HDZ-ov kandidat kojeg spominje Kerum, kandidat za gradonačelnika Zoran Đogaš, komentirao je čitavi slučaj, ali nije dozvolio pitanja novinara. Nije pozvao Ivoševića na ostavku. Ono što se dogodilo jednostavno me potreslo i uznemirilo kao čovjek. Dakle, sve ono što je sinoć objavljeno, pa detalji, komentari, poruke, dakle, nešto što bi jednom riječu mogao nazvati, to je zapravo grozno, neprihvatljivo. To je miljama daleko od nekakvog sustava vrijednosti za koji se zalažu. Dakle, kad govorite o stvarima koje su prezentirane, onda zaista se morate zapitati kao čovjek, kao običan čovjek, ali kao profesor koji radi stalno s mladim ljudima, kao otac dvoje djece, koliko je prihvatljivo ovo. Tu su barem tri stvari koje su potpuno uznemirujuće. Jedna je da se govori uopće o nekakvim nemoralnim uslugama i poslu, da se nastavlja komunikacija s maloljetnicama koja je ono potpuno uvredljiva i na koncu da se u pokušaju opravdavanja upliču invalidi kao naša najranjivija skupina i govori o nekakvom pojmu kojim je i kao liječniku potpuno nepoznat, kao seksualnost invalida. Dakle, to je tema kojom apsolutno, koja je miljama daleko, kažem, od našeg sustava vrijednosti i apsolutno se njom nećemo baviti. Ono što ćemo sutra nastaviti prezentaciju našeg programa i pričati zapravo o afirmativnim stvarima kojima se želimo baviti, o kojima želimo govoriti. I eto, hvala vam lijepa na razumijevanju. Nismo predvidjeli nikakva pitanja, sutra se vidimo na konferenciji i nastavljamo s našom pričom. Eto, hvala još jednom svima što ste došli. A SDP-ov kandidat za gradonačelnika Splita, Davor Matijević, kaže da će ovo skrenuti kampanju s važnih tema. Nije želio u detalje govoriti o seksualnom skandalu, ali je komentirao riječi gradonačelnika Puljka koje mu je zamjerio.
Ja ću ipak prepustiti neka bivši gradonačelnik sam objašnjava postupke svojih suradnika i neka oni se pravdaju. Ono jedino što moramo zamjeriti, a to je baš direktno gospodin Pulku, što je jučer u svom istupu naveo jedan termin, to je seksualnost invalida. S obzirom da sam ja kao gradski vijećnik imao puno inicijativa baš na temu osoba sa invaliditetom, bio sam s njima u kontaktu sa brojnim udrugama, sinoć sam komunicirao s nekima, neke od tih udruga su me zvale. Moram priznati da ih je taj termin poprilično pogodio, s obzirom da se njihova seksualnost prikazuje i tretira na jedan drugčiji način, ističe ih se na čak u jednom negativnom kontekstu, i ono što osobno ljudski bi ga zamolio samo da malo bira ipak termine, neka ono opravdava svoje zamjenike, svog zamjenika i suradnike, ali neka ipak malo bira termine, jer ipak riječ je o jednoj skupini, neću čak reći ni ranjivoj, ali osobe sa invaliditetom zaslužuju jedan puni respekt i ne smije ih se spominjati u tom kontekstu. A cijelu ovu bizarnu splitsku priču prati naravno i državni vrh. Čućemo izjave premijera Plenkovića i predsjednika države Milanovića. Pa meni je već neugodno ovo sve skupa pratiti. Općenito ta cijela situacija u kojoj imate sad bivšu vlast u Splitu koja ničim izazvana samo sebe sruši, ruga se biračima, građanima Splita sa izvanrednim izborima. Nakon toga sve ovo što smo vidjeli u posljednje vrijeme, od prijetnji novinarima pa do ovoga užasnoga skupa informacija koje uopće ne želim komentirati, i mislim da su ljudi dole svjesni da tu sramotu za Split više ne treba tolerirati. Dakle, načuo sam nešto, stvarno ne znam dovoljno da bi to mogao komentirati. Evo, nisam, kak se briefiran. To su lokalni izbori u Splitu. Puljak je odigrao jedan forte, dakle ide na nove izbore. Ja mu želim, pa moram to reći, da se dobro drži i svim drugim poštenim kandidatima koji nisu kandidati korupcije, bezakonja, rođaštva, namještanja poslova, svima takvima želim dobro. U ovom trenutku Puljak je najviši jer ima 2 metra, ne? Tako da njega sam upoznao, a šta mu se stvarno događa, to ne znam. To ne zvuči dobro, ali ne mogu vam to prokomentirati sada. A kome će ova afera koristiti, kome naškoditi, u N1 Newsroomu analizirao je politički komentator Dragan Markovina. Pa ja mislim da, na ovo posljednje da vam odgovorim, da nije, ne slažem se s Kerumom da će ovo nanijeti nepopravljivu štetu i Ivici Puljku i Bojanu Ivoševiću. Mislim da će čak svi oni koji su misli glasati za Puljka glasati, moguće da neke povuče još da glasaju za njega. No, nisam siguran da će ovo, osim što jeste jedna mučna i tužna situacija cijele skupa priče, ne mislim da će ona bitno utjecati na rezultate izbora u Splitu. Može li utjecati onda na Željka Keruma i na njegov rezultat? Na kraju današnje konferencije za medije nije mogao sakriti veselje, počeo i cupkati ponavljajući da je Puljak gotov. Pa ja mislim da je situacija zadana u Splitu što se tiče manje više omjera glasova. Dakle, mogla bi se neko veliko iznenađenje desiti. Ja ne vidim da Željko Kero ima kapacitet da nadmaši ni svojih 15% koje ima na posljednjih nekoliko izbora. Ne vidim da Zoran Đogaš može dobiti više glasova Divice Puljka u bilo kojoj varijanti. I kažem, presudno je što ne vidim da će ovo Puljku bitno naštetiti. Ono što mislim da će se dogoditi sa splitskim izborima, a da će biti nelagodno po Ivicu Puljka, je njegova eventualna pobjeda kao kandidata i još manja mogućnost za stabilnu većinu u gradskom vijeću. To mislim da je vrlo izgled.
A o splitskom skandalu uskoro ćemo razgovarati sa sociologinjom s Pravnog fakulteta u Zagrebu, profesoricom Antonijom Petričušić. Do tada ćemo se prisjetiti priče roditelja iz udruge Sjena. Predstavnice Sjene, udruge roditelja djece s teškoćama u razvoju i invaliditetom, primio je premijer Andrej Plenković. Poziv su dobile u posljednji čas, a na sastanku su premijeru, koji je obećao podizanje naknade, odgovorile i na savjet kojim je javno uputio prošloga tjedna. Rekao je da su umjesto u medije trebale doći k njemu, jer se tamo rješavaju problemi. Nije da nisu pokušale, kažu. Mjesec dana ranije poslale su svoj dopis ne samo ministru Piletiću i Željki Josić, već i u Banske dvore. Šefica Ureda za demografiju Željka Josić priznala je propust i ponudila ispriku. Vrlo smo plastičnim načinom objasnili i premijeru, ali i državnim tajnicima, znači što znači živjeti s djecom s teškoćama i što znači živjeti od naknade koji trenutno iznosi 2328 kuna. Ja moram reći da je gospodin državni tajnik iz Ministarstva financija rekao da nije sve u novcu, znači novac će se iznaći. E sad kad, ja vam to ne mogu konkretno reći. Mi ćemo sigurno pomno pratiti i držat ćemo za riječ i premijera, ali i državne tajnike, da će to biti što skorije. Mi planiramo da ćemo sa prvim prvim sljedeće godine stupiti na snagu novi zakon. Zašto niste ranije primili predstavnice udruge Sjena? Znamo da su vam pisali. Evo, ja mogu reći da može to biti naš propust. Ako nismo prepoznali u prvom trenutku njihov mail kao ured, ali ono što smo mi sigurno dobili, dobili smo neposredno prije saborskog odbora. Ali ste se pričali zbog toga? Naravno. A šta je rekao premijer? Je li vam premijer prigovarao zbog toga na kraju? Je on je rekao da su zapravo trebali doći k njemu, ravno k njemu. Zašto onda postoje sve te institucije kao kraju, ali nije? Što se tiče samog premijera, premijer je vrlo jasno rekao da smo mi otvoreni i mi smo i kao ured otvoreni i kod nas na dnevnoj bazi dolaze predstavnici udruga. Nikoga nismo odbili do sada. Ovo ako nam se desio kao propust, ja sam se gospođama ispričala. No to ne znači da vrata trebamo zatvoriti i da ne trebamo razgovarati jedni s drugima. Nakon što se podigla bura zbog istupa predstavnica udruge Sjena na N1 televiziji, koje su vlasti prozvale, ne samo da godinama ignoriraju njihov problem preniskih naknada, već i da je zamjenik državne tajnice Babić izjavio kako se milijuni državnog novca bacaju na invalide. Andrej Plenković sve to odlučio sasjeći u korijenu. Pozornost tog citata, kojeg su u javnosti iznijele predstavnice udruge, skrenuo je s obećanjem kako će ih primiti u ponedjeljak, te da će podići naknade. Pritom im je uputio i savjet, trebale su nazvati njega. Kako se onima koji inače za pomoć moraju obijati vrata raznih institucija sviđa taj model zove premijera, u prilogu Vanje Kranica. Da su znali lani dok je gorilo oko njihove mjere, roditelji i odgojitelji šale se, tražili bi njegov broj, a ne bi pisali pisma, između ostalog i premijeru. Mi smo premijeru poslali mail iz inicijative U djeci budućnost, odgovor nikakav nismo dobili. Tada smo se javili u Ministarstvo obitelji, tada je bio ministar Aladrović. On nas je uputio na Državni ured za demografiju, tamo smo obavili razgovore i to je to. Uobičajen je to put koji prolaze gotovo svi, pa je tako i Sjena, udruga roditelja djece s teškoćama u razvoju i invaliditetom. Dugo su pokušavali, pisali i Plenkoviću, a onda je nakon njihovog medijskog istupa ispalo da su se trebali poslužiti trikom. Ja ću kao premijer osigurati da se ta sredstva u proračunu za iduću godinu nađu. Znači mogu očekivati 4000 kuna umjesto 2300 koje primaju. Mogu, evo, moj savjet najprije doći predsjedniku vlade i riješiti problem. Udruzi Sjena konačno je obećana viša naknada koju su odavno trebali dobiti, no recept zovi premijera ili ministra, na što je nedavno u slučaju Čavajde pozivao i Vili Beroš, većina onih s kojima smo razgovarali radije ne bi slijedili. Bolje da nemam njegov broj, sva što bi mu rekla. Da imam broj? Da. Nikada. Lipe ne bi potrošila na razgovor s njim, kad ste vi normalni. Čemu? Uzalud. Da da veće mirovine ovoj sirotinji da može živjeti, a ne da se samo fali, imamo ovo, imamo onu, a ljudi kopaju po kontejnerima. Apsolutno ništa. Jer bezbroj je agencija, ureda, središnjih ureda, uprava, raznih institucija pa i ministarstava. Morali sve ići preko premijera, mogu li što napraviti šefovi i ministri i čemu uopće služe institucije? Služe da rješavaju probleme, ali morate znati da ne možete sve probleme riješiti u dva dana. Uvijek postoje problemi koji se javljaju, zato i postoji, život je dinamičan. Ova vremena u kojima živimo su takva kakva jesu, ali
budimo svi razumni, budimo normalni, pogledajmo uvijek, saslušajmo ljude, toga sam se uvijek ja osobno držao. Da od slušanja nisu imali nikakve koristi, dobro se sjećaju sindikati koji su nedavno s ministrima bili u pregovorima o temeljnom kolektivnom ugovoru. Na kraju su zvali premijera u pomoć. Ministri koji su to odbijali kroz 14 sastanaka, zapravo onog trenutka kada je došao premijer i presjekao, oni su gledali u pot i bilo je na kraju kako je šef rekao. Politička volja i odluke u procesu su važne, no često ne i presudne, kao što je to primjerice bilo u slučaju promjena koje se odnose na propise oko nasilja nad ženama, jer premijer se tada uključio, a na terenu, kaže Sanja Sarnavka, nema puno pomaka. Puno važnije imati nevidljivog premijera, a jako čvrsto postavljene i funkcionalne institucije. To je dokaz uređene države, a ne ovo što mi imamo. S time se slaže i komunikacijski stručnjak Petar Tanta. Uvjeren je da se problem udruge Sjena ne bi riješio da nisu medijski istupili i da je najnoviji primjer dokaz onoga što mnoge smeta već godinama. Modela u kojem stvari rješavaju samo pozivi moćnim pojedincima. Ta poruka se može na taj način protumačiti da je zapravo on rješenje svih problema, ali ako je on rješenje svih problema, znači da negdje postoje jako veliki problem i da neko ne radi svoj posao. A da se baš tako u Hrvatskoj već dugo čitaju poruke politike, jasno pokazuje primjerice i ovaj taksist koji je prije mjesec dana zaskočio premijera i ministra u Dubrovniku. Hoću ja do tamo voziti ili? Znači da ja idem voziti. Hvala, je rekao? Je rekao da vozi? Rekao je u kameru. Hvala, doviđenja, ja idem odmah sad po svoj auto i idem voziti. Vanja Kranic, N1, Zagreb. A ova priča roditelja iz udruge Sjena kao i splitski skandal povod su za razgovor sa sociologinjom profesoricom Antonijom Petričušić s Pravnog fakulteta u Zagrebu. Dobar vam večer. Dobar večer. Evo, jeste li pratili ovu cijelu bizarnu situaciju iz Splita? Što je po vašem mišljenju sporno u ovoj cijeloj priči? Čini mi se da danas nije bilo politički svjesnog bića koje je zaobišla vijesti Splita i zapravo vjerovatno val lažne moralnosti i zgražanja koji je komuniciran od političara nije na isti način dočekan u javnosti, među ljudima, jer činjenica je da ljudi danas doista koriste društvene mreže kao način pronalaženja partnera ili upoznavanja. Stoga ne vjerujem da je ovaj skandal, dakle, izazvao toliku političku štetu ni Puljku, ni njegovim političkim kompanjonima i stranke s kojima se natječe za ponovni mandat gradonačelnika. No u cijelom tom setu ili nizu događanja postoji nekoliko problematičnih stvari. Prva je činjenica da je čovjek koji pretendira biti gradonačelnik. Poštovani gledatelji, imamo drugog najvećeg, ekonomski najsnažnijeg grada u Splitu koji je učilišni nastavnik. Poštovani gledatelji, zbog nevremena imamo tehničkih problema. Evo, izgleda da ćemo ipak uspostaviti vezu. Možete nastaviti. Mogu ja vas naime cijelo vrijeme poprilično dobro čujem, iako i kod mene nevrijeme. Dakle, gospodin Puljak koji pretendira biti gradonačelnikom Splita i sveučilišni nastavnik, neosporno intelektualac, iskoristio jednu sintagmu seksualnost invalida. Dakle, odavno je uvriježen stav da se za osobe koje imaju određenu vrstu invaliditeta ne naziva ih se invalidima, nego osobama sa invaliditetom. On se kasno večeras zbog toga i ispravio pa i ispričao. Jako je dobro što je danas reagirala pravobraniteljica za osobe sa invaliditetom i osudila zapravo određeno eskulpiranje splitskog bivšeg vijećnika, ali ne i budućega, zbog toga što je jasno u kontekst stavila činjenicu da osobe s invaliditetom također imaju pravo i na bliskost, emotivnu bliskost, tjelesnu bliskost i seksualnost, ali da se ne smije nečije upitno moralno ponašanje opravdavati njegovim ili njenim
invaliditetom. Naime, osoba sa invaliditetom nije osoba koja ima smanjenu ili oduzetu poslovnu sposobnost. Pa bi zbog toga i gospodin koji je navodno komunicirao sa maloljetnicom ili navodio na komunikaciju između maloljetnice i bivšeg gradonačelnika itekako treba odgovarati za svoje ponašanje, ako ništa politički. Profesorica Petričušić, što kažete na izlike da je riječ o lažnim profilima s kojima su dolazile poruke i na koje su ta dva političara upućivali poruke? Može li to eskulpirati dva odrasla muškarca koji su na istaknutim političkim funkcijama? Ne bi me čudilo da se doista radilo o određenoj zamci, političkoj zamci, i sigurno će ovaj skandal zapravo osvijestiti mnogim političarkama i političarima u Hrvatskoj koliko je njihova privatnost zapravo klizak teren ili vrlo krhka, jer sve što naprave u odnosu sa drugim ljudima, kada to rade pod svojim imenom, itekako može biti iskorišteno protiv njih u političkoj borbi. Nekad i ružno ih portretirajući, ali nakon ovog skandala sigurna sam da će se takvi način upoznanja sa osobama s kojima želimo stupiti u kontakt od strane političarki i političara ipak drugačije tretirati. No, meni je u svemu ovome zapravo sociološki, fenomenološki najzanimljivije kako su sve političke stranke zapravo kroz komentiranje ovog skandala ili događaja pokušale poentirati naglasivši svoj nekakav vrijednosni sustav i na taj način poslati poruku svojim glasačima: mi nismo takvi, mi to nikad ne bismo radili. Mislim da su splitski političari pogriješili zato što se nisu od samog početka, pa tako i gospodin Puljak, ispričali za to što se dogodilo. Dakle, nisu preuzeli dio vlastite odgovornosti i na taj način zapravo onemogućili bujanje ove priče tokom današnjega dana. Nastavit ćemo još sa temama iz Hrvatske, kasnije ćemo komentirati neke teme iz Amerike, konkretno koje se tiču odluke Američkog vrhovnog suda o pobačaju, a do tada moram vas pitati, odnosno podsjetit ćemo gledatelje kako je ministar Beroš na probleme jedne trudnice, konkretno gospođe Čavajde, rekao da se trebala izravno obratiti njemu. Vidjeli smo i kada se radi o roditeljima iz udruge Sjena, predsjednik vlade Plenković rekao je kako su se isto prvotno trebali roditelji obratiti njemu. Što napraviti? Zapravo, jel bi možda trebali napraviti neku oglasnu ploču sa brojevima svih ministara i predsjednika vlade kojima bi se građani mogli obratiti ako imaju neke probleme? Ukoliko premijer i njegovi ministri doista žele biti toliko dosljedni u onome što ponekad iz njih izgleda, kada žele naglasiti svoj autoritet i potvrditi svoju moć, onda bi doista telefonski brojevi premijera i ministara. Da svaki građanin i građanka ove zemlje, ako ima neki problem, ima jednaku šansu doći do njih i tražiti da oni riješe njegov ili njezin problem. To se naravno nikada neće dogoditi, jer oni imaju pravo na privatnost. Ali je nama građankama i građanima uvredljivo i ispod razine svake prihvatljivosti da se ponekad u javnom prostoru vršitelji javnih izvršnih funkcija pozovu na činjenicu da oni imaju više moći od ostalih ljudi unutar sustava u kojima oni sudjeluju, odnosno upravljaju njegovim cjelinom ili dijelom. Dakle, takve izjave zapravo govore o tome koliko je utemeljeno nepovjerenje ljudi u naše institucije. Dok nekoga ne poznaš, dok ne znaš ravnatelja, dok ne znaš direktora, dok ne znaš glavnog šefa nekakvog odjela ili barem glavnu medicinsku sestru, ne možeš se nadati usluzi na koju imaš pravo budući za tu uslugu doprinosiš svojim poreznim doprinosima. Nadam se da je i premijer ovom krivom izjavom naučio da ne smije na taj način iskazivati svoju političku moć i da bi bio premijer dobre vlade, da su ljudi koji su hijerarhijski ispod njega odradili poslove u svojoj nadležnosti i upogonili javni mehanizam ili mehanizam javne vlasti na način da izađe u susret ne samo potrebama nego i pravima roditelja bolesne djece koje su se kroz ovu konkretnu inicijativu trudile osigurati
vrlo minorno, vrlo malo povećanje svojih naknada. Iskoristit ću ovu priliku i da vas pitam za jednu situaciju sa zagrebačkim vrtićima. Konkretno, u vrtiće se upisalo manje djece nego lani. Neki roditelji kažu da će morati dati otkaz, drugi da se ne mogu niti prijaviti na oglase za posao jer ne znaju gdje će s djecom. Nažalost, godinama se nije ulagalo niti u infrastrukturu, niti u ljude i sad sve dolazi na naplatu. Moje pitanje vama je što ti roditelji mogu napraviti? Kako se uopće postaviti u toj situaciji, posebice kad znamo da vjerojatno velika većina žena bi morala ostati sa svojom djecom kod kuće ako nema novca za financiranje odlaska djece, primjerice, u privatne vrtiće? Dakle, u hrvatskom zakonodavnom ustavnopravnom okviru nema jamčenog prava na smještaj djece u odgojnim ustanovama tipa vrtića. U nekim državama to postoji kao ustavom zagarantirano pravo. Kad bi postojalo, onda bi zaista se javne vlasti trebale truditi tako da osiguraju da svako dijete dok ne prođe u osnovnu školu ima osigurano mjesto u vrtiću ili pod istim uvjetima sa istom cijenom. To ne postoji. Meni se čini da je lokalna vlast u Zagrebu pokušala napokon dosljednije provoditi pedagoški standard o broju djece koje su smješteni u vrtićima, a mislim da je ovaj val napada na njih koji je nakon objave tih rezultata krenuo rezultat zapravo i političke borbe i pokušaja diskreditiranja na jednoj osjetljivoj temi djece za koje se društvo vrlo lako mobilizira. Dakle, djeca su uvijek u Zagrebu i u svakom mjestu, evo ja ne živim u Zagrebu nego u Dugom Selu, ostala neupisana na početku ili malo prije odnosno vrtićke godine, odgojne godine, jednostavno zato što u Hrvatskoj ima premalo takvih kapaciteta za svu djecu. Pitanje je što o tome ne razmišljamo dugoročno kao nekakav politički prioritet koji bi one političke aktere koji zagovaraju izgradnju novih kapaciteta, zapošljavanje novih odgojiteljica, dogradnju postojećih kapaciteta stavio kao svoje primarno političko pitanje. Sigurna sam da će i zagrebačka djeca i njihovi roditelji naći nekakvo rješenje. Ta rješenja vrlo često nisu povoljna, financijski povoljna za roditelje, ali mnogi roditelji, evo ja sam bila od njih, dok ne dobiju smještaj u vrtiću svoje djece, prisiljeni su plaćati za dodatnu privatnu pomoć i na taj način zbrinjavaju svoju djecu. Ako želimo mijenjati sustav, onda moramo tražiti političke aktere koji će uvažiti činjenicu da u društvu koje demografski je vrlo u lošoj situaciji, bi trebali takvo pitanje postaviti vrlo visoko na listu prioriteta i graditi kapacitete da nam se ovaj trend koji je zapravo već dugotrajan napokon se adekvatno adresira i da imamo smještaj za svu djecu u vrtićima. Zašto je još to, dopustite mi ovo da spomenem i ovu činjenicu, zašto je važno imati velik ili gotovo apsolutan obuhvat djece u predškolskoj dobi? Djeca iz obitelji nižeg socioekonomskog statusa, djeca čiji roditelji nisu visoko obrazovani, kada su uključena rano u odgoj i obrazovanje u vrtićkim ustanovama, zapravo imaju priliku nadomjestiti jaz svoga porijekla. Jer u vrtiću će steći različite kognitivne, mehaničke, odnosno fizičke i druge vještine koje će ih dugoročno uspjeti uzdići iz njihove društvene klase iz koje su potekli. Ako želimo egalitarno, ako želimo solidarno društvo, baš i zbog tog razloga potrebno je imati što više vrtića i to naravno ne samo u Zagrebu, mi ovdje pričamo o Zagrebu, ali jako je puno područja, gradova i općina u Hrvatskoj gdje je situacija u pogledu obuhvata djece vrtićkim tim odgojem i obrazovanjem puno kritičnija i jako mali broj djece i jako puno korupcije ili klijentelizma se aktivira u tom mehanizmu smještaja djece gdje se samo oni koji su povezani sa političkim lokalnim moćnicima mogu ufati da će njihova djeca završiti u tom ograničenom dijelu vrtićkih mjesta u malim mjestima i općinama. Jesu li osim djece i obitelji posebice žrtve ovdje majke koje, primjerice, ako si neće moći priuštiti odlazak djeteta u privatne vrtiće ili da ih neko čuva, zapravo žrtve sustava zbog toga što možda neće moći raditi, ići na posao ili će morati raditi skraćeno radno vrijeme? Dakle, to je jedna, kao logično bi se reklo, posljedica
rodne preopterećenosti žena skrbi o djeci, koja u mnogim tradicionalnim društvima, a Hrvatskoj još uvijek tako, ta skrb o djeci pada na leđa žena. Ipak, žene koje rade, koje su u stanju zaraditi svoju plaću, vrlo često izabiru rađe kraći period, jednu vrtićku godinu ili nekoliko njih, imati vrlo niske prihode, a dio svoje plaće ili najveći dio svoje plaće onda usmjere u plaćanje u pravilu druge žene ili nekakvog obrta za čuvanje ili baby siterice, tete čuvalice, postoji sad i trend da se u igraonicama čuvaju djeca, što je sve upitno zato što nemate zapravo standarda koji je onda jednak u pogledu usluge i prava sve djece u Hrvatskoj. Dakle, na taj način se prebrodi to vrijeme dok se ne dobije mjesto u državnom, odnosno gradskom vrtiću, u ovom slučaju gradskom, jer su vrtići u nadležnosti gradova i općina. Dakle, žene neosporno rade više poslova skrbi u vezi djeca ali i drugih članova obitelji, ali one koje rade i koje su sigurne da mogu se zapravo osloniti dugoročno na svoje prihode i zabiru svjesno određen broj mjeseci primati ili imati manje novca na raspolaganju kako bi se neko brinuo o njihovoj djeci. Ne zaboravimo, baš zbog one naše tradicionalnosti i činjenice da ljudi u Hrvatskoj nisu baš vrlo mobilni i nesele se mnogo diljem zemlje, mnogi ljudi žive u blizini svojih roditelja ili roditelja partnera ili i na taj način su u stanju osigurati skrb o svojoj djeci. Dakle, čini mi se da je cijela ova priča o neadekvatnom smještaju djece u zagrebačke vrtiće isto jedan politički spin koji nastoji diskreditirati možemo i njihovu političku, odnosno upravljačku odluku u pogledu uvođenja više reda u zagrebačke vrtiće. Čeka se odluka Američkog vrhovnog suda o pobačaju. U prošloga mjeseca procurile su informacije da će taj sud poništiti odluku kojom je pobačaj dostupan u cijeloj Americi. Što bi značilo to za tu zemlju, ali i ostatak svijeta? Uh-huh. Da. Inače, 1973. u jednom slučaju koji većina ljudi zapravo poznaje po imenu, zove se Roe vs. Wade, ozakonjen je pobačaj u svim federalnim državama Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, uspostavljena je obaveza da u svim državama moraju postojati klinike u kojima je moguće obaviti legalan i siguran prekid trudnoće. Same države, dakle 50 njih, imaju svoja zakonodavstva i mnoge od njih su u tom vremenu od gotovo 50 godina donijele niz različitih zakonskih propisa koje obvezuju isključivo unutar njihove jurisdikcije, dakle teritorija te američke federalne države. Neki od tih zakona su vrlo restriktivni zato što su ograničili i dužinu trajanja trudnoće unutar koje je moguće napraviti legalan prekid trudnoće ili su klinike za prekid trudnoće toliko raspršene na teritoriju da ukoliko nemate novca ne možete doći do te klinike pa ste na taj način diskriminirani. Ovaj, kaže se pending case, dakle slučaj koji je u tijeku pred Saveznim sudom i čiji je nacrt svjesno ili nesvjesno iscurio i u javnost prije nekog vremena, uskoro bi trebao biti presuđen i konačna presuda, mislim da je sudac izvjestitelj predsjednik Američkog vrhovnog suda, mogla bi i vrlo vjerovatno hoće ograničiti pravo na prekid trudnoće zato što u potpunosti državama članicama daje pravo da to pravo ukinu. Dakle, neće doći do potpunog ukidanja prava na prekid trudnoće na cijelom teritoriju Sjedinjenih Američkih Država, ali hoće u pojedinim državama i takva jedna novo ustanovljena zakonom utemeljena praksa definitivno će donijeti do niza negativnih posljedica po žene koje poznato je, dakle, tijekom cijele povijesti posežu za
prekidom trudnoće ako se radi o neželjenoj trudnoći ili trudnoći nakon silovanja, incesta itd. Ako ne budu imale tu uslugu osiguranu dovoljno blizu mjesta u kojem žive, vrlo je vjerojatno da će dolaziti i do neželjenih ishoda, dakle sa smrtnim čak posljedicama po žene. Zašto je sve ovo zapravo važno političko pitanje? Prepoznao je to i američki predsjednik Joe Biden jučer ili danas na jednom obraćanju sa nekom javnom događaju na kojem je rekao, ako ova odluka postane pravno valjana i izađe iz Vrhovnog suda, moguće da će taj isti Vrhovni sud, koji zaboravimo, konzervativan ili republikanski predsjednici, velik broj njih čak i prošli republikanski predsjednik Donald Trump, dakle, hoće li taj konzervativni sud koji promiče konzervativne vrijednosti mijenjati i drugo zakonodavstvo? Na primjer, na teritoriju cijelih Sjedinjenih Američkih Država brak istospolnih osoba je od prije nekoliko godina legaliziran. Dakle, sve države, federalne države moraju osigurati jednakost osoba koje sklapaju heteroseksualni i homoseksualni brak. Ovakav sud, nakon ove odluke, može promijeniti i takvu dosadašnju zakonsku praksu. Evo, još vas kratko molim za kraj da nam prokomentirate novi ugovor između vlade i HRT-a. Što je sporno u vezi tog zakona i je li provedena javna rasprava? Dakle, ne radi se o zakonu, radi se o jednom zakonskom izvoru koji obvezuje najviše Hrvatsku radioteleviziju, dakle javni medijski servis, a u kojem se svakih 5 godina dogovaraju određena programska načela kao i kostur financijskog poslovanja tog javnog medijskog servisa. Sporno je što je jučer završila javna rasprava na način da ta javna rasprava nije bila dovoljno javna, jer postojeći izvori, pravni izvori koji vežu Hrvatsku radioteleviziju, a očito su blagonaklono dopušteni i od vlade, omogućavaju da se javna rasprava provede gotovo tajno. Na koji način? Da ju se sakrije negdje na web stranici Hrvatske radiotelevizije, pa ju onda samo jedan dobar forenzički informatičar može pronaći ako ju želi tražiti uopće gdje bi se našla, a propušteno je korištenje servisa koji se već godinama vrlo učinkovito koristi od drugih institucija javne vlasti koji se naziva e-savjetovanja. Dakle, postoji jedan portal na kojem se svi propisi, ne samo zakoni, nego i različiti podzakonski propisi, različite strategije nude javnosti na uvid transparentno, kako bi dionici koji mogu doprinijeti javnoj raspravi zaista kvalitetno, nekad manje, nekad više dobronamjerno komentirali ono što je određeni prijedlog zakona ili strategije ili ugovora s vladom predvidio. Nažalost, ovaj element je izostao, to su nanjušili novinari, o tome je sad upoznata javnost i takav jedan propust zasigurno diskreditira ugovor između vlade i HRT-a koji obvezuje obje institucije ili oba ugovorna partnera od 2023. do 2028. A u pravu postoji jedna presumpcija koja kaže ono što je nevaljalo od početka ne može tokom vremena ozdraviti ili postati bolje. Dakle, cijeli taj strateški dokument na temelju kojeg se donosi program rada svake godine, na temelju kojeg se donosi strategija rada glavnog ravnatelja HRT-a je upitan zbog toga što nije uključio dovoljan, transparentan način broj dionika koji bi doprinijeli kvalitetno i sukreirali takav jedan važan strateški dokument. Profesorice Petričušić, samo zbog važnosti konteksta, gledatelje posjećam kako ste vi članica nadzornog odbora Hrvatske radiotelevizije i hvala vam na svim ovim komentarima o najvažnijim vijestima dana. Hvala vama na pozivu, ispričavam se zbog poteškoća sa grmljavinom i pozdrav gledateljicama i gledateljima.
Poštovani gledatelji, sada odlazimo na kratki reklamni blok, pa se ponovno vraćamo u studio.